Čašćeni smo da je večeras opet s nama gospođa Nada Landeka, predsjednica udruge Veronika Vere. Dobro večer, dobro nam došli u program. Dobro večer cijenjenim slušateljima Hrvatskog krugovala Toronto. Evo, pozdravljam vas iz Hrvatske i htjela bi reći par riječi o našoj tribini koju smo održali jučer. Pod nazivom Napustimo Hrvatsku, da ili ne, sve o životu izvan Hrvatske. Naime, tribina je nastala vezano uz jedan pokret, negativan pokret mladih ovdje u Hrvatskoj, koji su se u zadnje vrijeme okupili u grupu pod imenom Mladi Napustimo Hrvatsku. Rezultat, odnosno razlog tog okupljanja je činjenica da je u Hrvatskoj sve teže, naročito mladima, da nemaju perspektive, ne vide izlaza. U Hrvatskoj svaki dan je 40 stanovnika Hrvata manje, zbog toga što se Hrvati više ne rađaju, mladi ljudi se ne žene, a stari umiru. I prema najcrnjim prognozama je da do 2051. godine će Hrvatska ostati čak bez 1.319.000 stanovnika. Statistika govori da je prošle godine Hrvatsku napustilo preko 32.000 mladih, a ove godine to planira još 60.000, što je najveća tragedija koja se Hrvatskoj može dogoditi. Trenutno je na Zavodu za zapošljavanje prijavljeno od 342.068 nezaposlenih, čak 110.900 mladih u dobi od 20 do 24 godine. Njima je izuzetno teško jer su financijski ovisni o svojim roditeljima, ili što je još teže, čak o djedovima i bakama, jer ni roditelji zbog teške krize gospodarske industrije gotovo da i nema, nemaju im više što dati. I normalno je da su mladi pali u tešku depresiju, imaju višak slobodnog vremena, nemaju posla, ne vide nikakav izlaz iz te situacije i više se okupljaju nekakve grupe kojim su potaknuli da se sve više razmišlja o tome da se napusti Hrvatska i sanjaju o tome kako izvan Hrvatske bolji život. Upravo je to bio razlog da smo okupili tri izuzetno kvalitetna predavača. To je profesor Tomislav Sunić, koji je skoro 30 godina proveo vani po brojnim zemljama, američki je državljanin i predavač na fakultetu, novinar, publicist, i iz prve ruke je mogao informirati naše mlade što ih to vani očekuje. Isto tako i diplomirani pravnik Vlatko Kalapoš, koji je i ovlašteni voditelj radionica kreativnog menadžmenta za Hrvatsku i vodeći stručnjak za osobni razvoj, a koji je naročito mlade uputio na to da snagu nađu u sebi i da probude sve svoje kreativne kapacitete i svoj intelekt i da sve svoje kvalitete koje imaju usmjere ne na to da traže izlaz preko granice, nego da traže mogućnosti unutar Hrvatske, a naravno uz našu pomoć. Također i gospodin Blago Krešić, koji je menadžer i imao je jedan izuzetno kvalitetan život izvan granica Hrvatske, jer proveo je 21 godinu radnog staža u Americi, između ostalog i kod Donalda Trumpa kao menadžer u njegovim hotelima. I on je ispričao onu ljepšu stranu života izvan granice. Svi su pažljivo slušali sve to što su predavači rekli. Da pače, izuzetno jedna zanimljiva tribina, mogu reći malo neuobičajena, zato što je jedan obiteljski duh vladao na toj tribini. I na koncu su mladi ljudi mogli postaviti pitanja predavačima na osnovu njihovog govora. Pitanje je bilo da li im je žao što su se vratili iz Amerike u Hrvatsku. I svi troje su, odnosno iz drugih zemalja isto, i sva trojica su sa suzama u očima, prepuno emocija, rekli ne, ni u kom slučaju. Čak i kad je iza njih bila jedna lijepa povijest i jedan lijepi život koji je prošao sa puno problema, oni nisu požalili što su se vratili u Hrvatsku i to je ono što su mladi prilično dobro prihvatili. Ono što je jako bitno za reći, to je da smo uočili jedan problem, a to je da naša vlada, koja se naravno nije odazvala na naš poziv da dođe na tribinu, također niti Ministarstvo gospodarstva, ni Ministarstvo socijalne politike i mladih, nitko od njih nije došao, iako su bili lijepo pozvani, i bilo bi jako dobro da je bilo tko od njih mogao odgovoriti također na pitanja mladih. Znači, nas nije iznenadilo to što iz vlade i iz ministarstava nitko nije došao, ali nas je iznenadilo to što su došli ljudi čak iz Splita, iz Čepina, iz Poreča, jer su se zaintrigirali da čuju što će na toj tribini biti.
Naime, mi smo pripremajući tribinu uočili da u Hrvatskoj postoje poticaji za mlade ljude, međutim se ti poticaji daju poslodavcima i od 450 poticaja koje su dobili poslodavci za 451 osobu koje su zaposlene, 336 osoba se nakon godinu dana vratilo na Zavod za zapošljavanje, a iz čega proizlazi da dobro prolaze samo poslodavci, a nikako ne mladi. I da se opet provodi ista praksa bogaćenja bogatih. Upravo zbog toga smo stavili primjedbu na takav program i smatramo da treba provesti program koji bi mladima omogućili da direktno dobiju sredstva, da bi mogli provesti svoje ideje i poslovne planove kojih mladi itekako imaju. Oni su kreativni, sposobni, vrlo inteligentni, ali im treba dati priliku i u njih vjerovati. Udruga Veronika Vere, koja je organizator ove tribine, i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti u dijaspori upravo radi na takvom programu za koji trebamo i pomoć i svih naših iseljenika, a to je projekt koji će omogućiti da mladi stručnjaci iz Hrvatske mogu otići na usavršavanje izvan Republike Hrvatske, ali da se istovremeno u Hrvatsku okupi djeca naših iseljenika i svi oni koji su zainteresirani da dođu u Hrvatsku, znači radilo bi se o razmjeni stručnjaka iz Hrvatske sa stručnjacima u Americi. Time bi mi jednu zdravu populaciju ljudi imali u Hrvatskoj koja bi nas mogla naučiti kako je to vani, znači napravili bi suprotnu situaciju. A naši mladi koji imaju želju vidjeti kako je to izvan granice bi onda imali takvu jednu mogućnost. Nažalost, kod nas je vrlo ozbiljna situacija s obzirom na to da se povećava broj uvezenih stranih ljudi i radnika umjesto da se zapošljavaju naši ljudi, a s obzirom na populaciju i na natalitet koji svaki dan sve više pada, nama prijeti ozbiljna opasnost da nas u potpunosti nestane. Profesor Sunić je rekao da shvaća i mlade. Oni su znatiželjni, oni žele vidjeti što je izvan granica. Međutim, isto tako je upozorio da ako već žele otići, da trebaju ići organizirano. I u svakom slučaju nikako ne bez saznanja kamo idu i da bi svakako bilo dobro da se oslone na katoličke misije, na naša veleposlanstva vani i tako, a nikako ne da idu sami uludo ono glavom bez obzira. Također je istaknuo da zemlje više vani nisu to što su bile, da obećanja Europske unije o tome kako vani teče med i mlijeko nije nikako vjerodostojna informacija. S obzirom na to da je Irska zemlja u kojoj se ne može više lagodno živjeti, također niti Portugal, Italija, isto tako Amerika više nije kao što je nekad bila i dapače sve teže i teže je stručnim tim ljudima naći mjesto koje bi njih zadovoljilo. Ako i odu vani sa kvalifikacijama i sa diplomom, sigurno neće uspjeti naći posao svojih snova, nego će moći raditi kao fizički radnici i u principu samo preživljavati, odnosno isto kao što se to radi vani, morat će raditi sigurno 2-3 posla da bi mogli preživjeti i plaćati sve ostale troškove. Doktor Vlatko Kalapoš, koji je jedan vrlo divljiv govor održao i bio je više nego interesantan, je rekao kako ima upravo dvije kćerke koje se također pitaju što dalje, kojima je naravno kao otac omogućio da vide što se nalazi izvan granica Hrvatske, ali u svakom slučaju kao roditelj ih nikad ne bi uputio da žive vani jer je ovo je naša zemlja. I u svakom slučaju treba djecu poticati da ovdje iskoriste sve svoje potencijale i mogućnosti. I sam je rekao da je imao mogućnost živjeti u Americi i dobio je i između ostalog i radnu dozvolu i vizu, međutim u njemu se javio inat i upravo je htio pokazati suprotno, a to je da može u Hrvatskoj razviti sve svoje potencijale umjesto da dozvoli da kriminalci ovdje vode glavnu riječ. I ono što je rekao, to je prilično pohvalno, znači ovdje u Hrvatskoj, s obzirom na to da ljudi, stručnjaci, intelektualci imaju jedan svoj svijet koji oni u sebi vide, a također i mladi ljudi koji su prilično nadareni, oni su svako živi svijet za sebe, dok se kriminalci udružuju i prevladavaju. A upravo treba obratno, znači mlade ljude, mlade stručnjake, kvalificirane ljude treba udružiti u grupu i dopustiti im da pokažu sav svoj potencijal i da promijene ono što mi očito trenutno nismo u stanju, a to je uništiti ovu korupciju i kriminal koja u stvari ne da niti mladim ljudima da žive i da normalno funkcioniraju. Oni je također istaknuo da ljudi trebaju u sebi raditi na isticanju i na rastu svih svojih vrijednosti. Kao psihoterapeut, odnosno energoterapeut je rekao da se svako zlo
uništava samo sebe i da ništa ne traje vječno i da mladi ne smiju povjerovati u to da je zlo koje trenutno vlada neuništivo, jer to će uništiti sve nas. Znači, jednostavno svi mi zajedno, a pogotovo mladi koji su nam najviši potencijal, trebaju poraditi na tome da se mijenja situacija u zemlji, a ne da se oni prilagode situaciji i da zbog te situacije napuste zemlju. I jednostavno je istaknuo da našu mladu generaciju su smrtili mediji i sustav koji ističe samo ono što ne valja, a ne ono što je dobro. Zaboravlja se na uspjehe mladi, zaboravlja se na njihove kvalitete, zaboravlja se na to da se uče dobrim stvarima. Isto tako je tu kriva politika koja inzistira na tome da se mladi mogu zaposliti samo kao ljudi sa stručnom praksom ili s položenim stručnim ispitom, pa ispada da mladi moraju volontirati po godinu, dvije ili tri, odnosno plaćati sebi odlazak i povratak sa radnog mjesta i još financirati gablec jer nemaju ni za život, da bi uopće mogli položiti stručni ispit i onda je upitno da li će uopće dobiti radno mjesto. Mislim, sve se radi na tome da ne dobiju niti posao, niti šansu za život, pa su mladi na toj Facebook grupi da pače zahvalili vladi Republike Hrvatske na tome što ih tjera iz Hrvatske vani i rekli su da je to njihov program, valjda da što više 21-godišnjaka pošalju vani, a ne da ostvare plan 21. To je, gospodin Blago Krešić je opisao kako je to bilo vani sa ovim njegovim početkom, njegovim životom vani, kako je radio na svom educiranju, istaknuo potrebu mladih da neprekidno rade na sebi, da neprekidno rade na svom usavršavanju, da stalno teže višem i da rade na svim svojim kvalitetama koje imaju, da što više ih istaknu i da će to sigurno onda i rezultirati i rezultatima. Na kraju smo se prilično iznenadili kad je jedan mladi gospodin koji je došao iz Slavonije rekao da je on otvorio tvrtku sa 19 godina, da je bio prilično entuzijastičan i poletan i da pače vjerovao u sebe, imao je podršku svojih roditelja koji su mu pomogli, a onda je sklopio dogovor sa Đakovštinom, on ima obiteljsko gospodarstvo, poljoprivredno gospodarstvo i žito koje je proizveo, nažalost Đakovština nije nikad platila i tako ga je doslovno država uništila. I on sad pita kako da on ima dalje poleti i želju da radi, međutim je istakao ono što je najbitnije za sve mlade, a to je da kad se sjeti da su njegovi roditelji krvlju stvarali ovu zemlju, da onda se uvijek sjeti da je to njegova zemlja i da bez obzira na probleme nikad ne bi napustio. Naravno, svi smo mu zapljeskali. Eto, to je rezime. Uglavnom, mi smo na kraju tribine došli do zaključka da idemo svi poštenije i idemo iskorijeniti zlo koje se ovdje u Hrvatskoj duboko ukorijenilo. Puno vam hvala na ovom izvrsnom izlaganju. I pitanje je da li ste uspjeli poslati zaključak sa ove tribine Hrvatskoj vladi? Jesmo, da, napisali smo zaključak, ja ću vam ga poslati mailom da ga pročitate. U svakom slučaju mi tražimo od Vlade Republike Hrvatske i od Ministarstva socijalne politike i mladih da provedu strategiju za mlade koju su oni usvojili. To je strategija kojom su predvidjeli plan i program za razvoj mladih i da promijene tu politiku prema mladima na način da direktno mlade financiraju, a ne nikako da financiraju poslodavce koji to koriste samo za manipulaciju. I također tražimo da se otvore radionice za mlade stručnjake u kojima bi oni mogli razviti sav svoj potencijal. Super, izvrsno. Hvala vam i želimo vam mnogo uspjeha u daljem radu i čućemo se ponovo. Hvala vam što pratite naš rad i zaista nam puno pomažete. Pozdrav svim slušateljima, evo, do novih tribina i novih akcija koje radimo da bi pomogli da Lijepa naša ostane zaista Lijepa naša. I to će biti. Hvala vam. Vjerujem u to. Hvala vama. Lako noć.